napokon je raspisan natječaj za helikoptersku hitnu službu. Što nam možete reći na koliko se helikoptera nabavlja, u kojim bazama, kada će taj projekt zaživjeti, dugo ga već čekamo, koliko ćemo početi? Pa hvala vam na tome pitanju, jer ste mi dali priliku da izrazim sretnu, da sam sretan što se konačno raspisao taj međunarodni javni natječaj, a to je ono što sam najavljivao od prvog dana svoga mandata, a upravo zbog situacije što eto i kolega potpredsjednik i ja smo s otoka i znamo važnost HEMS-a. Dakle, problematika je složena, godinu i pol dana nam je uzela korona, međutim nakon tog perioda smo vrlo jako prionuli tom poslu, zamolili smo Europsku komisiju za pomoć koja nam je dodijeljena, tehnička pomoć, odabran je međunarodni konzultant koji nam je pomogao napraviti javni natječaj sa namjerom da se u prvoj fazi provede međunarodni tender za pružatelje takvih usluga, dakle nekog od postojećih provajdera, koji bi do druge faze, odnosno uspostave genuine hitne helikopterske službe, premostio taj period. S obzirom da su rokovi takvi kakvi jesmo i da želimo zbog naših građana, ali isto tako naših turista, čim prije implementirati jednu takvu hitnu helikoptersku službu, prva faza je temeljena na postojećim sljetno-poletnim bazama, dakle na postojećoj infrastrukturi u Osijeku, Zagrebu, Splitu i Rijeci. S time da u drugoj fazi bi se gradila posebna infrastruktura koja uključuje hangar, prostor za slijetanje i polijetanje, prostor za opremu, prostor za djelatnike, znači medicinske sestre i liječnike. To je druga faza. Tako smo se odlučili da bi premostili taj jaz, jer kad bi u ovom trenutku naručivali helikopter, dobili bi ga za 4 ili 5 godina. Znači, optimalni način da unajmimo stranog provajdera koji će pružati tu uslugu po međunarodnim standardima i dobroj evropskoj praksi, a što nam je međunarodni konzultant omogućio da je implementirano sve ono što je dobro u Europi i sva ona dobra iskustva da implementiramo i u Hrvatskoj. Jer moram vam reći da ovako veliki i kompleksni međunarodni javni pozivi padaju. Recimo u Danskoj je 2 puta pao i upravo zahvaljujem konzultantu koji je konzultirao Dance kako ispraviti te nekakve poteškoće. Znači, ova vlada je svjesna da je to i naš strateški projekt i da je to u konačnici moje obećanje. Doista radimo sve da implementiramo hitnu helikoptersku službu. Kao što ste rekli, nakon 2 savjetovanja, jer je bilo nešto duže i došlo je niz primjedbi, pa nakon prihvaćanja tih primjedbi raspisali smo jedno kraće javno savjetovanje. Konačno je definiran taj javni natječaj koji je objavljen. Mislim da je rok nekoliko mjeseci kada će se svi oni koji su zainteresirani, a takvih u ovom trenutku ima dosta, javiti i neko od tih ponuđača će biti i onih firmi koji su spremni omogućiti takav sustav hitne helikopterske službe. Mislim da ćemo realizirati. Ono što treba napomenuti da ćemo uz ove 4 faze i dalje se oslanjati na snage i helikopter Ministarstva unutrašnjih poslova, na čemu im zahvaljujem, jer bez njihovog doprinosa ne bi mogli omogućiti opći takvu uslugu za dole naš krajnji jug. Dakle, i nadalje će funkcionirati MUP-ov helikopter i to je onaj zadatak koji nas čeka u drugoj fazi, da definiramo selektno baze upravo sukladno i zlatnom satu i vremenu leta helikoptera i broju stanovnika, gravitaciji stanovnika, svim onim parametrima koji će biti potrebni da se uključe u analizu za pravu, adekvatnu, genuinu, hitnu helikoptersku službu. Da tada će ovo pre... Pa koštat će nas puno, 60 milijuna kuna je trošak koji je predviđen iz Europske unije. Isto tako imamo određena sredstva projicirana u državnom proračunu. Ne znam koja će se cijena postići, ali u ugovoru i natječaju je jasno definirano ono što Republika Hrvatska mora osigurati, poput goriva i svega ostaloga, što mora osigurati onaj koji će pružati takvu uslugu. Dakle, sukladno najboljoj europskoj praksi. I hvala vam što ste mi omogućili da apostrofiram ovo kao jedan od vrlo važnih elemenata, jer dugo smo čekali taj javni natječaj, dugo nismo znali što i kako i na posljedku smo odlučili evo da u ove 2 faze implementiramo hitnu helikoptersku službu.